Dobrodošli na kanal Petrova kuhinja. U ovom videu ću podijeliti s vama jedan recept keksića imena Linceri, koji se rade uvijek u blagdansko doba. Za izradu ovih keksića potrebni su nam sljedeći sastojci: 500 g brašna, 250 g šećera, 250 g margarina, 150 g mljevenih lješnjaka, 2 jaja, 1 prašak za pecivo. Prvo sjedinite sve suhe sastojke. Zatim dodajte margarin i umjesite u mrvičastu smjesu. Te dodajte jaja i umjesite glatko tijesto. Umjesito tijesto stavite u vrećicu i pustite 1 sat da se ohladi u hladnjaku. Nakon što se tijesto ohladilo, izvaljajte ga na debljinu od 5 mm. Zatim kalupima izrežite željene oblike. Kekse stavite peći na 180 stupnjeva Celzijevih 10 minuta. Pečene keksiće ostavite da se ohlade na sobnoj temperaturi. Za to vrijeme pripremite dresir vrećicu koju ćete napuniti željenim džemom. Keksiće premažite sa džemom, potom ih spojite. Kasnije ih posipajte sa šećerom u prahu. Nadam se da vam se svidio ovaj recept. Do sljedećeg recepta budite mi zdravi i veseli.